Ja se pridružujem župnikovim pozdravima, pozdravljam sve ovde nazočne. Osobno pozdravio bih samo župnika i župane Župe Jezera. Pozdravljam i zahvaljujem organizatorima i svima onima koji su sudjelovali u realizaciji večerašnjeg predstavljanja, osobito gospođi Mariji Svišković. Zadovoljstvo mi je čast da po prvi put možemo predstaviti u Zagrebu, i to na ovakvom reprezentativnom mjestu, jednog izdanja Hrvatske kulturne udruge Pjevana baština, to jest peti multimedij u nizu Gagoljaškog pučkog crkvenog pjevanja u Šibenskoj biskupiji. Do sada su izišli multimediju Gagoljaškog pučkog crkvenog pjevanja u Vodicama, Prvić Šepurini, Stankovcima i Zatonu i ovo zadnje izdanje o jezerima koje večeras predstavljamo. U pripremi je i multimediju Tisno, a prikupljamo materijal za zahvaljujući ovdje prisutnim gospodinu Liviju Marijanu i gospodinu Ivici Dunkoviću za nekoliko župa za Zadarskoj nadbiskupiji. Zapravo namjera nam je da pokušamo obuhvatiti kroz jedno vrijeme, Bog da 10 godina, sve područje, sve župe gdje postoji ovako pjevanje. Koliko će toga biti? Pa iz onoga što smo do sada vidjeli, možda bi bilo 50 ovakvih izdanja. Dozvolite mi da u ovoj prigodi kažem nekoliko riječi našoj udruzi. Dakle, Hrvatska kulturna udruga Pjevana baština, osnovana 2005. ima za cilj očuvati, njegovati i publicirati materijal vezan za hrvatsku kulturnu baštinu, osobito tradicionalno crkveno pjevanje. Termin Gagoljaško pučko crkveno pjevanje uzet je cilja da se obuhvate sva današnja tradicionalna pjevanja u župama gdje se nekada gagoljalo. Po pokojnom akademiku Beziću, s kojim sam i sam imao čast surađivati, Gagoljaško pjevanje je sve ono pučko pjevanje što je svojim početcima proizašlo iz liturgijskog pjevanja na staroslavenskom jeziku crkvenoslavenskom hrvatske redakcije. Postepeno se u toku razvoja oblikovalo u liturgijsko pjevanje zapadnog obreda na živom hrvatskom jeziku. Mi smo dodali ovdje naslov pučko kako bi upravo istakli da se govori o pjevanju koje je danas u upotrebi. Sva naša dosadašnja multimedijalna izdanja imaju istu strukturu. Knjiga, video i zvučni zapis. Knjige su pisane dvojezično, hrvatski i engleski, sadrže povijesni pregled dotične župe, tekstove u njihovom pjevanju, nekoliko transkripcijskih stavaka svojstvenih samo toj župi. Knjige su obogaćene fotografijama, bilo iz prošlosti, bilo fotografijama slikane za naše izdanje. Audio zapis i DVD sadrže dokumentarni materijale u župi, a zvučni zapisi donose materijal, to jest sve stavke koje su pjevači smjeli otpjevati s procjenom da je to Gagoljaško pučko crkveno pjevanje. Nismo htjeli primjenjivati selektivnu metodu, jer nam je prvenstveni cilj bio prezentirati javnosti sve bogatstvo koje dotična župa ima, nadajući se da će ono se i dalje djelovati. Na nekim zvučnim zapisima postoje pjesme koje su se pjevale samo za snimanje, vjerujući da ćemo na taj način potaknuti prakticiranje njihovo češće pjevanje, što je zapravo jedan od naših glavnih ciljeva prioriteta. Dakle, da se to pjevanje koje je izumrlo, a vjerujem da će kasnije ostali predstavljači nešto reći koliko je što izumrlo, evo da se pokuša obnoviti. Kako bi zadržao kontinuitet i lako prepoznatljivo svih naših multimedijalnih izdanja, opredijelili smo se za isti dizajn za sve župe, a razlika je samo bojama, naslovnica i ponekim detaljem svojstvenim za pojedinu župu. Ovdje smo izložili svih tih 5 izdanja, pa možete kasnije pogledati. Na osmišljavanju i realizaciji svih ovih projekata zahvaljujem ponajprije župnicima i župljanima dotičnih župa, Šibenskom biskupu Antivasu,
a osobito mojim najbližim suradnicima, neki su ovdje prisutni, još Kućaviti, Viti Gospodnetiću, Igoru Krstičeviću, Šimi Strikomanu, Šimi Radiću i Nevenu Skroz. Zahvaljujem Hrvatskoj radioteleviziji koja sudjeluje u našim projektima u samog početka. Djelatnici Hrvatskog radija, na čelu s gospodinom Vladanom Magdalenićem, koji je ovdje također prisutan, pozdravljam ga, na terenu su snimali sam materijal koji je objavljen na zvučnim nosačima. Osim toga, Hrvatska televizija nam je ustupala toneke materijale za audio nosače. Svi ovi projekti teško bi bili ostvarivi bez financijske pomoći. Želim ovdje zahvaliti ekonomatu Židovske biskupije te svim ostalima koji su pomagali za pojedini projekt koje smo naveli u knjigama, da ih ovdje se sada ne nabrajamo. Želim ovdje samo istaknuti veliku podršku Ministarstva kulture Republike Hrvatske i Hrvatskog društva skladatelja na čelu s njihovim tajnikom gospodinom Antunom Tomislavom Šabanom, koji financijski sudjeluju u svim našim dosadašnjim projektima. Sjećam se kad sam prvi put zatražio pomoć od Ministarstva kulture tamo 2005. godine, da to nisu baš blagonaklono prihvatili, što me je tada pomalo i začudilo. Zašto? Pa imamo projekt, smatrao sam projekte dobro. Kasnije sam zapravo shvatio da oni imaju ovakvih dobrih projekata i potraživanja na pretek, a samo oni znaju koliko ih se zaista realizira. Kad je izišao naš prvi multimedij Vodice, oni su postali jedni od glavnih poticatelja da se ovaj projekt dalje nastavi. I zato zahvaljujem ovdje ministru Boži Biškupiću, a osobito bih zahvalio gospođi Sanji Raca i gospodinu Ivanu Betu. Za financijsku potporu za projekt Jezera, uz gore spomenute, želim zahvaliti svim ostalima koji smo naveli knjizi, ističem ovdje općinu Tisno i njihovog načelnika Ivana Kraljina, kao i turističku zajednicu Jezera, na čelu su ovdje neumorni menani i evo ovdje s moje desne strane, koji je zapravo dosta sudjelovao u realizaciji ovog projekta. Ističem to iz razloga što se nažalost mnoge lokalne zajednice, osobito turističke zajednice, nisu uključile u naše projekte, premda smo zamolili suradnju. Evo, to je jedina turistička zajednica, moramo da priznati, ili bilo nekom krivo ili drago, da su jedini to uključilo, svih ovih ostalih dolje na tom području gdje smo radili. Vjerujem da su ovi multimediji itekako reprezentativni materijal, osobito za promociju lokalnih i turističkih zajednica. Kao što sam rekao, pisao je, no, je i dvojezično. Multimedij Glagoljaško pučko crkveno pjevanje u Jezerima sadrži knjigu, audio nosač i dva nosača zvuka. Knjiga sadrži 168 stranica u boji, napisana dvojezično, hrvatski i engleski. Tekstove potpisuju po povijesti mjesta župe Šimo Radić, a u pjevanom tradiću u Jezerima ovdje prisutni predstavljači ja, Livio Marija i gospođa Vedana Milinčurić, da im od srca zahvaljujem što se rado odazvao. Transkripciju novih zapisa napravio Joško Čaleta, a grafičku pripremu Igor Krstičević. Fotografije su od Nenada Milina i neumornog Šime Strikomana, te nešto iz arhivske građe. Audio nosač sadrži tri dokumentarna filma o mjestu župe Jezera te njihovim običajima. Materijal je skupen, ponajviše zahvaljujući ovdje opet spomnje Nenada. Mastering je napravljen produkciji Dragan Ivanović. Dva nosača zvuka sadrže 61 pjevani stavak glagoljaškog pučkog crkvenog pjevanja u Jezeru. A nešto ćemo iz toga materijala i večeras čuti ovdje uživo. Materijal je stigne u organizaciji Hrvatskog radija pod vodstvom Mladena Magdalenića, a stručnu obradu i mastering su uradili Joško Čaleta i Vito Gospodnetić, ovdje također prisutio.
Sad ovaj projekt Multimedij jezera je dio projekta Tradicijska kulturna globalizacija i lokalne prakse od Terese doktorce Vitez iz Instituta za etnologiju i folkloristiku i vidim da ovdje dosta ima predstavnika iz instituta što me raduje i od srca ih pozdravlja. Poprilično negovanju ove vrijedne i neprocjenjive baštine svjedoče nam najbolje evo ovi ovdje pjevači. A kolika je vrijednost naših izdanja, to prepuštamo vašoj procjeni. Zahvaljujem još jednom svima vama što ste na ovaj način podržali i podržajete naš trud i naše projekte. Hvala. Yeah.